Sarajevo je puno simbola. Pogledaj ove ljepote ovdje. A vidi ovo ovdje, na ovom mjestu, gdje je ova benzinska pumpa sada, Energopetrol, je bila tekija i to mevlevijska, onog rumijevog reda, onih što se vrte derviši. I možeš ti zamisliti ta duhovna energija tih mevlevija koji su među prvima došli, kao misionari, došli ovdje u Bosnu. Sada umjesto te duhovne energije i tog njihovog plesa i vrćenja ima ova Energopetrol i vrte se zupčanici. Motor sa unutrašnjim sagorijevanjem, klipovi rade, vrte se točkovi. Vrti se sve, sve se vrti. Arapi prodaju naftu. Tu duhovno zamijenila je jedna energija koja se oslobađa iz fosilnog goriva, iz nafte. Crno, zlato, sve vrti, okreće svijet. Ne trebaju nam tekije, trebaju nam benzinske crpke, pumpe, gas station. To je novi hram u kojem se molimo, iz kojeg dobijamo snagu i energiju. To nije budućnost, to je sadašnjost. Budućnost je sada. Sad Arapi zidaju kule babilonske. Sve je došlo na svoje, kako je vazda bilo, od kako je svijeta i vijeka. Babilon svugdje ima svoje pipke, svugdje ima svoje crpke, svugdje je došao, u svaki ćošak ove zemaljske kugle. Svi smo ovisnici o istoj robi, o crnom zlatu. Kako crno zlato te spopalo? Crno zlato, samo da se vrti, spinovanje, ludom radovanje. A nema spinovanja onog rumijevskog, duhovnog. Šta ćeš se džaba vrtit, pukneš se bobom i dobro ti je. Šareni boba, koliko god hoćeš, biraj šta hoćeš, hoćeš ovako da te pukne, hoćeš ovako da te pukne, hoćeš ovaj duh, hoćeš onaj duh, kako god hoćeš da, da se osjeća, hoćeš downer, hoćeš upper, hoćeš speed, hoćeš da te uspori, da te ubrza, kako god, mijenjaš brzine iz prve u drugu, platiš jarane i sve može. Širok asortiman duševnih i duhovnih stanja. Sve može. Ponuđen ko počašćen.